12. juni obilježen štrajkovima širom Bosne i Hercegovine. Ministri Evropske unije donijeli odluku o priznanju Crne Gore. Albanija potpisala sporazum o stabilizaciji i pridruživanju sa Evropskom unijom. Hag zainteresovan za istragu o upadu Republike Srpske u platni promet Jugoslavije 97. godine. U Bakubi napad savezničkih snaga, u Bagdadu napad pobunjenika. Dobroveče. Domaćom scenom danas su dominirali štrajkovi i nezadovoljni radnici. U sjevernim i sjeverozapadnim područjima Evrope prevladavalo vedro i razmjerno toplo vrijeme. Jedino je u centralnim te sjeveroistočnim područjima bilo više oblačnosti i nešto svježije. Danas je u Bosni bilo umjereno do pretežno oblačno vrijeme, dok je u Hercegovini bilo sunčano. Sutra će u većem dijelu starog kontinenta preovladavati vedro vrijeme. Jedino će u centralnim dijelovima biti umjereno do pretežno oblačno. Sutra će u Bosni preovladavati promjenljivo oblačno vrijeme s kišom i pljuskovima, ponegdje u centralnim i sjeveroistočnim područjima. Preovladavat će povoljne biometeorološke prilike. Manje poteškoće osjetit će oni najpodložniji vremenskim promjenama. U narednim danima promjenljivo oblačno s povremenom kišom i pljuskovima. Ovo izdanje vijesti je završeno. Sljedeće je nakon prijenosa nogometnog susreta između Italije i Gane. Hvala na pažnju.